Danas je, nakon više od 20 godina, uhapšen ministar koji obnaša dužnost zbog onoga što je napravio kao član vlade. To je ono što se danas dogodilo. A ne bilo koji ministar. Ministar koji nije napravio ništa da pomogne ljudima Zagreba, ljudima Banije, da se obnove njihove kuće. Ministar koji sigurno nije zadužio nikoga niti u Zagrebu, niti na Baniji. Ali ministar koji očito nečime zadužio Andreja Plenkovića, da ga i dalje nakon svega drži u vladi. Ako je ikada bio trenutak da se postupa promptno i da se ta situacija riješi, onda je to danas. Jer ja vas sve pitam, kako je moguće da ministar koji je u policiji, koji daje iskaz, u danima koji su pred nama, poduzme bilo što kako bi se njegov posao, koji je u ovom trenutku jedan od najvažnijih u Hrvatskoj, mogao raditi bez problema. Umjesto toga imamo bahatost premijera. Umjesto toga imamo diktatorske manire čovjeka kojem najviše smeta to što je netko upropastio njegov odličan tjedan i ne daj Bože uznemiravao ga u subotu ujutro. Hrvatska u ovom trenutku gubi daleko više od ugleda. Hrvatska se u ovom trenutku ne vodi. Hrvatskom se u ovom trenutku ne upravlja. Institucije od vlade nadalje ne mogu raditi ono što bi trebale raditi, što je njihov posao. Ne mogu donositi odluke. Kako će bilo tko donositi odluke vezane uz obnovu ako ministar stoji zatvoren i svi čekaju u tom ministarstvu što će biti? Kako?